je vama osobno u epidemiji korone, karantene bilo najteže? Ovdje ste iznijeli sve kritike, pa i iz osobne perspektive. Pa mislim da je bilo najgore u razdoblju kada nisi mogao napustiti svoje mjesto prebivališta bez dozvole lokalnih stožera. Mislim da je to stvarno bilo suludo. Posebice su to osjetili ljudi u manjim sredinama koji nemaju svakodnevne usluge na raspolaganju od zubara, liječnika, bankomata, pošte, trgovine, pa su doslovce morali da bi napustili svoju općinu dobivati dozvole lokalnih stožera. Mislim da je to stvarno bila jedna od najluđih mjera i naravno ja osobno, evo, koji se nisam cijepio, a to je bilo to što smo, evo, doslovce ulaskom u Sabor svaka tri dana se morali testirati, nositi potvrde da smo zdravi, a istovremeno kolege, recimo, koje su se cijepile, su ulazile bez problema, a na kraju vrlo lako moguće da su upravo oni koji su se cijepili unijeli virus u Sabor i mogli zaraziti druge, naravno, ne njihovom krivnjom, ali krivom procjenom i krivom politikom i krivom, ja bih rekao, promidžbom borbe protiv COVID-19. Rekli ste samo da cijepivo nije imalo nikakvog efekta i sad nastavljate tu retoriku. Cijepivo u jednim dijelom nije ni prezentirano na taj način. Promoviralo se najviše to da štiti od razvoja teških bolesti, a ne od nije istina. Nije istina. Malo pogledajte, u samom početku, kad su prve doze cjepiva došle, prvo je rečeno da cjepivo štiti 90% zaraze virusa. Pogledajte malo u vašim arhivima, potom je bilo 70%, nakon toga su rekli da se radi o zaštiti od 30%, uvijek su govorili da gotovo 20 puta manje se može prenositi virus od osoba koji se cijepili, a na kraju se držali teze da ono štiti od težih zaraza i bolesti. A i zadnji izvještaj u Hrvatskom saboru, koji smo imali prošle godine za lipanj, srpanj i kolovoz, vam potvrđuje što? Da je u bolnici na respiratorima bilo više ljudi u ta tri mjeseca koji su se cijepili sa dvije ili sa booster dozom od onih koji se nisu cijepili i da je u zadnja tri mjeseca tog izvještaja bilo više onih koji su oboljeli, a cijepili se sa dvije ili booster dozom od onih koji se nisu cijepili. Tako da evo, malo se bolje raspitajte, to je istina. Ja sam član odbora za zdravstvo pa znam i o tome sam i u Saboru raspravljao. I to su fakti koje ne može nitko osporiti. Brojke ne lažu. Pitanje, kada se bio rekao da je pobijedio koronu, kako bi to bilo? Pa očigledno je korona pobijedila sama sebe. A ja se nadam da će građani pobijediti HDZ na sljedećim izborima. Hvala vam lijepo.